Evo recite mi ovdje u pozivu piše kazne koje su dobili naši aktivisti kao i kazne od nevjerojatnih 40.000 kuna koje je dobila. Tada može malo više o tom kazni koje je dobila gospođa kao za ovu deložaciju. Pa mi smo to saznali prije 2 dana i iznenadili smo se, ja sam još uvijek šokirana. Oni su njoj naplatili, znači... Ajde samo mikrofon prema. Evo može opet, evo malo o toj kazni koju je dobila gospođa. Koliko ona iznosi, kad ste saznali? 308. Da, znači nakon prve neuspjele deložacije kaznili su nas sa 2.000 kuna, što naravno nećemo plaćati jer ima smisla, mogu nas tako kazniti na svakoj deložaciji. I prije 2 dana smo saznali da je Marijana dobila kaznu od 40.000 kuna i to je u biti ona mora platiti troškove policije koja je angažirana za tu deložaciju. Ona je izbačena, znači nema više svoj dom, živi u jednoj maloj solici sa svoje 3 djece i još mora platiti kaznu koja naravno ne može, što znači da će joj blokirati vjerojatno sve račune, već joj jesu i djeca će ostati gladna. To nije sve, nego je se i zabranjuje doći do osim toga, da, ostatka kupovnine, to je vrlo... Najgore od svega je što je ona imala svoju odvjetnicu koja kad je trebalo napisati žalbu, znači na tu presudu, njezina odvjetnica rekla da ona žalbu neće raditi jer se ne želi zamjeriti sutkinji. Treba javno pozvati, pošto ona sad trenutno nema odvjetnika, da ima neki ovim putem želimo zamoliti ako postoji neki odvjetnik koji bi htio pomoći Marijani. Marijana naravno nema novaca i ne može platiti, a to je bio zaista čin dobrog djela i empatije i ljubavi prema ljudima. Možete vi reći gdje gospođa sada živi? Gospođa živi kod svoje mame u jednoj sobici sa svoje 2 djece. Samo malo mogu vas zamoliti. Može samo mikrofon prije okrenuti. Da objasni što pravne strane. Nema šta. Objasnili smo sve. Dobro, u redu, izvolite samo. Gospodin Pernar je rekao da je ovo presedan, da troškove policije i svega deložacije snosi onaj koji je zaustavio deložaciju. Ko inače snosi? Pa recimo kada se radi o bilo kojem javnom okupljanju, znači kada su recimo bili prosvjedi protiv vlade HDZ-a kad sam organizirao, bilo su angažirane 100 policajaca, ali nikad nije meni MUP izdao račun, evo sad ti trener plati za njihove dnevnice. Ne? Znači nepojmljivo. Ista stvar je koju moramo napomenuti, da mi kod Marijane Fel nismo došli zato jer nas je ona molila da dođemo, nego mi smo htjeli doći kod nje zato da bi ukazali na problem deložacije. Što će reći da nije ona ta koja je ometala ovrhu, nego smo mi ti koji smo ometali ovrhu. Međutim, sud je nju proglasio krivom da je njenom radnjom, znači kao da je ona organizirala, a nije ona, mi smo, znači Živi zid je organizirao to sprječavanje deložacije i kažem, znači na svim dosadašnjim akcijama nikad se nisu ispostavljali računi za policijsku intervenciju u ovršeniku i znači poruka zapravo nije u ovom slučaju Marijane Fel, nego poruka cijelom društvu o tome da se svim zahtjevima režima treba bezuvjetno pokoriti, bez pitanja i da oni koji to odbiju da će biti drakonski kažnjeni. Evo, gospodična je rekla da ste dobili za prvu deložaciju 2.000 kuna kazne, ali da nećete platiti. Kako mislite nećemo platiti i od koga ste dobili kaznu? Dobili smo kaznu od sutkinja Lise Janeš Mihoković. To je vjerojatno njezin pokušaj zastrašivanja. Normalno da nećemo platiti jer neki aktivisti ne rade, nemaju novaca. Nema smisla plaćati takve kazne jer na svakoj deložaciji oni nama mogu ubiti kaznu po 10 ili 20.000 kuna. Neki aktivisti su se žaleni, neki će ići ravno u zatvor jer ne vjeruju u sudstvo. To je svaki dan, nažalost, sudstvo pokazuje i dokazuje. Također bih htjela napomenuti da u zakonu stoji da svaki građanin ima pravo na mirni prosvjed. I nigdje ne stoji da u tom slučaju vi morate plaćati osiguranje ili policiju koja vas prati na tom prosvjedu. Radili smo ih, hvala Bogu, mnogo do sada i nikad nismo snosili troškove onih koji su nas čuvali, bilo nas ili građani, iako su uvijek bili mirni prosvjedi, uvijek radimo mirne prosvjede ispred nečije kuće kad je deložacija i zaista je smiješno da Marijana mora snositi te troškove koje niti je skrivila, niti imala ikakve veze s njima. I evo, tu stoji da ćete najaviti buduće postupanje, što ste mislili po time? Ako smijem,
Zaprepašćujuće je to da se sutkinja u ovom slučaju, a za očekivati je da će to biti tako i dalje, pri sljedećim našim obranama deložacija, da sutkinja u ovom slučaju ne odustaje. To je već polako masakr koji radi. Ovo nije pravna država, ovo nije mirno stanje u kojem se tako nešto može dogoditi. Dakle, da se mi krivimo, da se ona krivi što sama nije ubrzala svoju vlastitu deložaciju. Ne znam, to sad već prelazi ironiju, a ne bih to htjela tu. Tako da najavljujemo ovim da nas to u svakom slučaju, ni u kom slučaju neće zastrašiti i da ćemo nastaviti boriti se protiv deložacija i protiv sistema koji ih podržava i koji još naređuje žrtvama da ga plate, da ju plate, da deložaciju plate, a ljude koji se skupe u obranu takve obitelji kažnjava prekršajnim postupcima. To ne priznajemo, to je protiv zakona, tako mi ne vidimo zakon, mada bi se danas moglo reći da se zakon može tumačiti ovako ili onako, međutim dom jest nepovrediv i mi ga tumačimo na jedan moralan i pravedan način. Evo mogu vas pitati jedno pitanje. Mogu se samo na to izvjetiti. Neka pitanje čovjek. Imate li kakav podatak koliko godišnje obavite udruga Živi zid, koliko deložacija pokušate spriječiti ili možda ukupan podatak od početka, od kad postojite, koliko? Mi vidimo znači rast broja deložacija od 2006. do 2013. koji je eksponencijalan, znači od 319 ovršenih nekretnina 2006. do 6773 prošle godine 2013. Znači 21 put je narastao broj ovršenih nekretnina. Budući postoji određeni vremenski razmak između trenutka kad se nekretnina ovrši, znači kada ode na dražbu, i samog trenutka deložacije, te brojke su pod navodnicima samoodruga. Znači ako prošle godine 6000 ovršene nekretnina, one neće sve biti ovršene, tj. neće ljudi biti deložirani za mjesec dana, nego kroz par godina. I mi vidimo konstantan rast broja ljudi koji nam se javljaju i konstantan rast broja naših intervencija. Da vam to slikovito objasnimo. Znači, u cijeloj prošloj godini Živi zid je imao samo 3 intervencije na licu mjesta. To su slučaj Cvjetković 28.1. znači 2013. Onda slučaj Frlan 28.2.2013. i slučaj Župetić 25.10. iz Velike Gorice. A samo u prošlom mjesecu smo imali, znači u cijeloj prošloj godini smo imali 3 intervencije, a samo prošli mjesec smo ih imali isto 3. Znači imali smo 3.3. Onda mislim u Pitomači, a mislim dobro, nije bitno. 3 obitelji. Imali smo znači u Pilepić u Ivanić-gradu, onda Fel u Pitomači 2 puta deložaciju i sad 3.4. Vitez u Gornjem Prnjavcu, to je općina Križ. I ne samo to, imamo sad 15.4. u Šibeniku i imamo nakon toga 22.5. u Zagrebu i jako je bitna stvar za reći da su banke do sada, kad god bi Živi zid bio u priči, jednostavno bi se u pravilu povlačile. I sad imamo slučaj u Zagrebu ovaj 22.5. Igora Pocrnića, Erste banka. Erste banka ga je nazvala i rekla je da ni pod koju cijenu ne žele odustati od deložacije i da će deložacija biti provedena po cijenu bilo čega, da ih ne zanima. Što će reći da jednostavno sudska praksa i praksa rukovoditelja se počela mijenjati i da Živi zid više ne može jamčiti sigurnost obiteljima koje branimo i da želimo ukazati javnosti da je ovo pitanje, političko pitanje i da ga jednostavno, ako se naše aktiviste pozatvara, ako deložacije se počnu provoditi na dnevnoj bazi, jednostavno ljudi će letiti van i jedini način da se one spriječe da se izmijeni zakon ili jednostavno da građani izađu na izbore i da glasaju za nas koji sprječavamo deložacije, a ne za one koji ih provode. To. Dobro. To je to.
Molim vas, samo još nešto važno. U tom smislu se zahvaljujemo vama, medijima, televiziji, upravo zbog ovoga što je rečeno, jer medijska prisutnost Živog zida i vaše praćenje naših djelovanja pomaže i nama da možemo dalje raditi i da možemo dalje spašavati obitelji. Zaista je vrlo važno. Znam da se onda i vi možda izlažete riziku, ali taj rizik je potreban da bi promijenili život u našoj zemlji bolje, da zaustavimo deložacije. Htio bi na još jednu izrazito bitnu stvar ukazati, to je cenzura. Znači, mi do sada nismo bili, ajmo reći, do sada su mediji imali slobodu, mogli se izvještavati o deložacijama, a mi smo imali u Pitomači situaciju gdje je policija zabranila medijima pristup samom mjestu ovrhe, odnosno pustila ih tek nakon pola sata, a našeg kamermana, odnosno snimatelja Ivana Sinčića, koji je stajao na susjednoj parceli i nije ničime ometao ovrhu, znači samo je snimao, policija ga nezakonito uhitila, znači da bi se spriječilo snimanje policijske intervencije i dala mu lažnu prekršajnu prijavu. Znači mi to imamo sve na snimci i osim toga imali smo live stream, znači same deložacije, gdje se vidi doslovce na snimci kako dvije policajke staju kako se ne bi mogla slika vidjeti. Znači, iako je cenzura kazneno djelo, znači može se ići u zatvor za to, iako policija ne smije kršiti znači zakon, ne smije raditi nezakonito uhićenje, mi imamo situaciju da se jednostavno, da policija krši zakone, da institucije koje bi trebale štititi, da tako kažem, prava građana, ih krši i da se to ne sankcionira, što će reći da je došlo do toga jer pazite, nisu policajci koji su nosili naše kamermane odlučili da se to napravi. Jasno da su oni dobili zapovjedu. Jasno je da je ta zapovjed došla s više razine. Odnosno, da mi sumnjamo da je iz vrha vlasti, znači Ministarstva unutrašnjih poslova, došla direktiva da se spriječi medijima pristup deložacijama kako građani ne bi vidjeli ono što policija radi ljudima i ono što čeka na kraju krajeva 1000 obitelji, jer prema procjeni vlade koja je izrečena u Saboru, deložacija je prijetnja za 260.000 ljudi. Vi morate znati da 310.000 blokiranih građana koji neće moći podmiriti svoje obveze, znači kojima se ovrhovitelj neće moći namiriti račun, će se uskoro naći u situaciji da će biti, budući se ne može na novčanim sredstvima izvršiti ovrha, da će krenuti ovrhe na njihovim nekretninama i mi to vidimo u praksi. I ukoliko se društvo ne osvijesti, nalazi se svi jednom nogom na ulici, a razlog zašto mi sprječavamo deložacije je u biti u tome što ne želimo da se problem neotplativosti duga i pogrešne regulacije novca, odnosno funkcioniranja Hrvatske narodne banke na način da se obveze ne mogu podmiriti, da se rješava masovnim deložacijama građana, jer na kraju krajeva i sama država će biti deložirana jer ne može ni ona podmirivati svoje obveze.